Publicista i književnik Marko Špadijer, dobitnik nagrade za životno djelo, kazao kako crnogorsko novinarstvo danas više nego ikada razruđena medijska scena, ali malo je respekta dostojnih autora. Bjesomučno tabloidno tumaranje za senzacijama i partikularizacija sve mogućih interesa i nadzora dovode do toga da se novinarstvom agresivno bave i nedoučeni, nepismeni i ostrašćeni ljudi. Umjesto da građani doznaju što više, oni nikome ne vjeruju. Slobode nikad nije dosta, a kritika vlasti je dužnost svakog savjesnog građanina. Kritika mora biti zasnovana na istini, nepoštovanju ličnosti. I u demokratiji riječ mora imati cijenu, a moral ne smije biti potrošna roba. Dobitnica godišnje nagrade, dopisnica Radija Crne Gore iz Nikšića Anka Perović-Radović istakla je kako nagrada godi posebno kada je kolege dodjeljuju. Nagrada jeste potvrda da ono što ste radili, a ja ovaj posao radim skoro 30 godina, da se radilo kvalitetno i profesionalno. Ja sam se zaista trudila da moj izvještaj, tačnije moje oslikavanje Nikšića na talasima Radija Crne Gore bude objektivno, istinito. Novinarka Visti Svetlana Mandić dobila je nagradu za najbolju reportažu. Nagrada za najboljeg mladog novinara dodijeljena je Ani Tomović iz Našeg medija i Sonji Ičević iz Dnevnih novina. Za doprinos feljtonističkom novinarstvu nagrađen je Slobodan Čukić iz Pobjede. Ana Tomović kazala je da joj priznanje puno znači. Ovo priznanje mi puno znači zato što prvo dolazi od mojih kolega novinara i svakako je podstrek da i u budućnosti radim na stvaranju dobrog sportskog duha na Cetinju i evo ovu priliku koristim da zahvalim svim kolegama iz RTV Cetinje koji su mi pružili priliku i mogućnost da radim ovaj posao. Predsjednik Društva crnogorskih novinara Nikola Vujanović kazao je kako je razgovor o medijskim temama suštinska potreba svakog društva. Mediji su dio javnog života i kao takvi moraju biti glavni promoter kulturnih i demokratskih potreba zajednice uz stalno unapređenje i širenje slobode informisanja i aktivnog odnosa građana, demokratizaciju medijskog prostora i podsticanje građanskog novinarstva. U okviru obilježavanja promovisana je i knjiga koleginica Marine Vuković i Nade Bukelić pod nazivom Čuvari nasljeđa. Marina Vuković je istakla kako ova knjiga govori o sjedinjenju različitosti. Čuvari nasljeđa su kontinuitet sjedinjenih različitosti. U našoj zemlji, vi to dobro znate, postoji brojni ostaci kulturne baštine koji svjedoče o njenom multinacionalnom i multikonfesionalnom trajanju. Upravo ova knjiga, zbornik, kroz određene primjere želi da svjedoči o trajanju suživota različitih nacija i vjera, različitih, a usklađenih kulturnih i moralnih kodeksa. Odluku o nagradama donio je žiri Društva crnogorskih novinara, čiji je predsjednik Jovan Stamatović, a članovi Čedomir Vukotić i Predrag Sekulić. Događaj je organizovalo Društvo crnogorskih novinara.